I dobar dan, evo danas ću vam pokazati kako možete napraviti neka tajna vrata u Minecraftu. Pokazat ću vam dva načina. Mislim, to su dvoje različita vrata, ali... Eto. Idem. Dakle, za prva vrata treba vam bilo koji tepih, bilo koji materijal, gumb, crveni kamen, isto tako bilo koji materijal još, i vrata za ogradu. Dakle, ja sam uzeo ovdje travu zato što je oko mene trava. E sad, izgradit ćemo ko neka vrata ovako. Vidite. E i sad, ispod ćemo ovako prokopati. Eto, dakle, točno ovako. Sa bilo koje strane. Može, znači možete i tu, dakle sve jedno. E sad, ispod svakoga ovoga stavite jedan crveni kamen. Vidite. Onda tu stavite vrata za ogradu. I na ta vrata stavite tepih. E sad, kako stavite tepih na vrata? Jednostavno je, samo stisnete shift i to je to. Isto kao onaj komandni blok što sam pokazivao. I sad samo ovu rupu ovdje zatvorite sa materijalom koji je okolo. E sad, na jednu stranu stavite gumb ovdje, na drugu gumb ovdje. I eto ga, ta vrata su gotova. Vidite. E sad, znači ako neko hoće ovdje ući, vidite, ne može. Ne može ući. Mora stisnuti gumb. I sad može. Sad opet ne može. Mora stisnuti gumb i eto ga. Znači, to su nevidljiva vrata. Eto ga. Dakle, jednostavno su za napraviti i to je zanimljiva. Idemo dalje. Dakle, za ova vrata, ova vrata su puno jednostavnija. Dakle, treba vam jedan bilo koji građevinski blok ponovo. I natpis i slika. Eto. I opet ćemo napraviti ko neka vrata. Možemo, ovo vrata možete, evo, recimo, možete ovako 2x2. I tako, znači, nema, ovdje, vidite, ovdje su samo jedan red, a ovdje možete i jedan, i dva, i više, i koliko god. No, ja ću dva. E sada, ovdje stavite natpis, vidite, ali nemojte ništa pisati unutra. Mislim, možete, ali... Eto ga, i ovdje isto. Vidite. I sad uzmite sliku i stavite da vam je crno na jednom od natpisa. I samo stavite sliku na natpis. Sad samo, evo. Vidite, da slika prekriva te natpise. I eto, i ta vrata su gotova. Dakle, sada možete jednostavno proći kroz tu sliku. Evo ga. Izgleda kao da je to obična slika na zidu, ali zapravo su to vrata. Eto ga. I to je to što se tiče ove epizode. Vidimo se u sljedećoj epizodi.